Počeli smo od nule, počeli smo sa vjerom da možemo stvari mijenjati na bolje. Počeli smo bez državnog proračuna, počeli smo bez jednog volontera, počeli smo bez stranačke infrastrukture. A danas se nalazimo ovdje i prvi krećemo službeno u predizbornu kampanju i to sa sadržajem. Ono što je ključno i što sam radila od početka svog političkog života je naglašavala koliko je bitan sadržaj. Za razliku od mnogih političkih aktera koji su naše građane tretirali kao da su priglupi, kao da im se mogu prodavati jeftine populističke parole, čime će se manipulirati njihovim emocijama i na tome sticati političke bodove. Za razliku od svih njih, od početka sam građanima Republike Hrvatske pristupala s poštovanjem i s povjerenjem. I uvijek sam im nudila sadržaj. I to ne samo sadržaj, nego sam i od sebe očekivala kao pripadnika znanstvene zajednice da ću im ponuditi inovativan sadržaj na temelju čega ću zadobiti njihovo političko povjerenje. I upravo zato danas, u trenutku ozbiljne krize institucija, kada su mnogi naši građani opravdano izgubili povjerenje u instituciju predsjednice Republike Hrvatske, zbog svega onoga što se sada događa, dolazim pred njih da bi im rekla da to nije jedini mogući izbor. Da Hrvatska ne samo može, nego i mora puno, puno bolje. Da Hrvatska nije i ne smije postati žrtva različitih karaktera koji su postali sami sebi svrha i kojima je jedini interes da zadovolje vlastiti ego. Interes Republike Hrvatske mora biti ispred svakog drugog interesa. I zato danas ovdje, zahvaljujući svim ovim divnim ljudima koji su normalni ljudi, ljudi poput svih nas, ljudi koji imaju svoje živote, koji imaju svoja profesionalna postignuća, svoje poslove i svoje obitelji, ali su se u ovo uključili jer u ovo vjeruju i koji su omogućili da od ničega dođemo do toga da ne samo da imamo kampanju, nego da prvi izlazimo jasno sa stavom i sa porukom, u ime svih njih danas ću predstaviti naš izborni program. Ono što je najbitnije i što razlikuje našu kampanju od mnogih drugih kampanja je činjenica da mi duboko vjerujemo u ustavni ideal predsjednice Republike Hrvatske. A on opisuje predsjednicu Republike Hrvatske kao autentičnu, nestranačku osobu. To nije tek usputna pravnička floskula, nego ima svoje utemeljenje u praksi. Naime, riječ je o tome da jedino nestranačka osoba može bdjeti nad institucijama i čuvati njihov integritet, a prije svega osigurati stabilnost vlasti. Koliko stranačko djelovanje predsjednice Republike Hrvatske može biti opasno, najbolje smo vidjeli na proteklim parlamentarnim izborima kada je predsjednik kao stranačka osoba ušao u stožer jedne stranke i prestao biti predsjednik svih građana Republike Hrvatske. U ovako izazovnim vremenima to se više nikada ne smije ponoviti. Nestranačka osoba i kao takva dolazi u ovu kandidaturu i najavljuje svoje djelovanje kao predsjednica Republike Hrvatske je ujedno jedina osoba koja može konačno dokinuti stranačku politizaciju vojske. Koliko je to opasno u sigurnosno izazovnim vremenima najbolje svjedočimo posljednjih dana. I to na način da ne samo čitava Hrvatska, nego i čitav svijet, pa i naše neposredno okruženje vidi da je naša linija zapovijedanja posvađana. Ne postoji veća sigurnosna ugroza od toga da ljudi vide da se ni mi sami sa sobom ne možemo dogovoriti kako bismo branili Hrvatsku, s kime bismo surađivali i tko su naši saveznici. To je mnogo opasnije i zato skrećem na to pažnju građanima Republike Hrvatske, nego neimanje dovoljno aviona, nedovoljna vojna spremnost i sve ostalo. Zato je bitno da se vojska prestane stranački politizirati i da na čelo vojske dođe osoba koja je spremna surađivati po načelu stručnosti, a ne stranačke pripadnosti. Glavni načelnik oružanih snaga sigurno nije ničija igračka, nego je glavni vojni savjetnik i tako ga treba tretirati, s maksimalnim poštovanjem, uvijek uvažavajući njegovu stručnost. I ne samo njegovu stručnost, nego i stručnost čitave časne hrvatske vojske.